Cijene osnovnih životnih namirnica svakodnevno divljaju. Hrvatski potrošači izloženi su neviđenom udaru na svoj standard, a osnovne namirnice, od kruha, jaja do dječjih proizvoda i osnovnih higijenskih proizvoda, imaju cijenu kao da je u pitanju luksuz, a ne osnovne životne potrebe. Ovo nije moja konstatacija, već su ovo podaci Eurostata, koje mediji u Hrvatskoj od Plenkovićeve vlade kontroliranih i korumpiranih lažno prikazuju te umanjuju stvarni efekt na život naših ljudi. Jer cijene u Hrvatskoj su bile nerazmjerno visoke i prije pandemije. A nakon pandemije, te početkom rata u Ukrajini, život hrvatskih građana postaje svakim danom sve nesnošljiviji. Jer nema racionalnog opravdanja da su primjerice jaja poskupjela 100%. Ili gotovo 100%. Istovremeno plaće u Hrvatskoj su apsurdno niske. Spremačica u njemačkoj školi za 6-satno radno vrijeme, znači nepuno radno vrijeme, zaradi 1450 eura. Spremačica u Hrvatskoj zarađuje 600 eura i to za puno radno vrijeme. Postavlja li se itko od ključnih političkih činitelja u Hrvatskoj, znači vladajući, ali i oni koji glume oporbu kao i mediji i druge javne institucije, pitanje kako danas živi pošteni, vrijedni čovjek u Hrvatskoj? Jer spremačica u školu, policajac ili radnik čistoće krvavo zarađuju svoj kruh, ali od tog svog rada ne mogu dostojanstveno živjeti. Razlog visokih cijena i niskih plaća jest isključivo suspenzija pravnog poretka i blokiranje državnih institucija. Ako određeni proizvod ima istu cijenu u svim trgovačkim lancima, onda je vrlo vjerojatno riječ o monopolnom dogovaranju, što je protuzakonito. Hrvatska ima instituciju koja se zove Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja, te s ovog mjesta postavljam pitanje što rade ti ljudi, čime se oni bave. Jer osim zaštite tržišnog natjecanja, oni su po zakonu nadležni i za sprječavanje nepoštenih trgovačkih praksi. Koliko protuzakonitih monopolnih dogovaranja cijena su spriječili, koliko kazni su izrekli zbog monopola, ali i zbog nepoštenih trgovačkih praksi. Uz navedenu agenciju mogli bismo naravno govoriti i o Državnom inspektoratu, o DORH-u i ovdje dolazimo do izvorišta problema s kojim se u Hrvatskoj suočavamo. A on glasi blokirane institucije. Ako nekomu polomite koljena i onda od te osobe očekujete da trči na 100 metara, onda je to naravno potpuna iluzija. Ako političke strukture uz potporu medija blokiraju državne institucije kako bi se mogle besramno bogatiti, onda je logično da te institucije neće davati rezultate zbog kojih postoje i zbog kojih građani plaćaju. A visoke cijene i niske plaće jesu posljedica nefunkcioniranja navedenih institucija, kao što su ta agencija, inspektorat ili DORH. Jer zakoni se ne primjenjuju nad Andrejem Plenkovićem, Ivicom Todorićem, Radimirom Čačićem, Miroslavom Šeparovićem ili Markom Milićem. Svi znamo da kad ne platite bilo što, bila to kazna za parkiranje ili rata kredita, bit ćete izloženi brutalnom ovršnom zakonu, lihvarskim agencijama i na kraju će vas specijalci izbaciti iz kuće ili stana. Ako se zovete Ivica Todorić i živite u dvorcu od 50 milijuna eura, onda vam država neće oduzeti ni kosilicu za travu. Upravo je taj Todorić primjer blokiranih institucija, a njegovo ponašanje je vrijeđanje poštenih hrvatskih građana, ali i samog smisla postojanja države. Todorić svojom bahatošću dokazuje da kontrolira cjelokupni sustav i on poručuje, ja mogu što hoću, sve vas koji odlučujete kontroliram jer sam vas podmićivao i zapošljavao vaše članove obitelji. On na sud dolazi bez odvjetnika, vrijeđa koga se sjeti i sud ga oslobađa. Zašto porezna uprava nije analizirala upravo slučaj dvorca u kojem živi i naplatila mu utajne poreze? Dvorac u kojem živi sagrađen je na temelju građevinske dozvole za hotel. Kao što znamo, to nije hotel. Dakle, zašto nije zbog ove zlouporabe kažnjen? Taj Todorić još tuži Hrvatsku na Međunarodnom arbitražnom sudu i ruga se hrvatskim građanima da ćemo mu još morati platiti i obeštećenje. Slučaj Agrokor, to jest Todorić, kao i slučaj INA, koja je prodana ispod svake cijene i koja djeluje suprotno hrvatskim zakonima, jesu posljedica blokiranih institucija. Država Hrvatska je u oba slučaja, i Agrokor i INA, teško oštećena, a sada je ti isti počinitelji dodatno izlažu pritiscima i dodatnoj pljački, umjesto da su zbog svojih zlouporaba kažnjeni.
Opisani slučajevi su mogući samo i isključivo zbog hrvatskog pravosuđa koje ne djeluje sukladno zakonu, već djeluje kao produžena ruka pojedinih koruptivnih i kriminalnih grupa. Jer kakovo je to pravosuđe koje u 6 godina u slučaju Agrokor nije imalo ni jednu raspravu, a DORH se zapetljao kao pile u kućine i očigledno je sam upetljan u korupciju. Potpuno je jasno da u slučaju Agrokor nije u pitanju nesposobnost ili nemogućnost djelovanja, već korumpiranost, ucjenjivost pravosuđa. Na početku sam navela da o standardu hrvatskog čovjeka svjedoči Europski statistički zavod Eurostat. Ali za hrvatske medije i ključne političke čimbenike Eurostat ne postoji. Za njih postoji propaganda vladajućih struktura i ignoriranje činjenica. U medijima se dopuštaju i oporbene inicijative, ali samo one koje služe zadovoljavanju forme i stvaranju lažnog privida da se tobože bori protiv nepravde. Ali to su jalove podvale, s ciljem kako se ništa u Hrvatskoj ne bi promijenilo. Po tim inicijativama mi bismo u Hrvatskoj trebali primjenjivati pravnu državu u kojoj se zakoni povremeno primjenjuju, a dokazanim zlorabljivačima se stalno mora davati nova prilika i opraštati im grijehe. Ti antieuropski i protupravni politikanti i ta antieuropska i protupravna politika, to je politika koju ja nikada neću prihvatiti i neću je nikada primjenjivati. Za mene nije normalno da je bilo tko iznad zakona, zvao se on Todorić ili Marko Milić ili Plenković. I nije normalno da spremačica u Njemačkoj zarađuje 50% više nego liječnik početnik u Hrvatskoj. I nije normalno da sudovi maltretiraju običnog građanina, a dokaze protiv moćnika ne vide. Zaslijepilo na dokaze koje vidi cijeli svijet, ali hrvatski dužnosnici ne vide, doznali smo u slučaju Žalac. Istom modelu sam i sama izvrgnuta. Jer kada iznesem argumente o zlouporabama, onda se primjerice Gordan Jandroković pravi da ih nije čuo. I što radi? Vrijeđa me da sam navodno klevetnica. Navedeno ponašanje je isključivo moguće zbog kontroliranih medija, jer u normalnim uvjetima bi zbog svojeg ponašanja Jandroković već odavno bio izopćen iz javnog prostora. Doista, vladajućim moćnicima nije preostalo ništa drugo nego vrijeđati. No, to nas sigurno neće zaustaviti u borbi za jednakost svih građana pred zakonom i naravno za vladavinu prava. Zato ovime danas najavljujem da je odlučnost i pravednost počela s izradom niza zakona, vrlo konkretnih, s ciljem uklanjanja svih oblika zlouporaba, bilo otvorenih, bilo skrivenih iza nekakvih univerzalnih formi. Jedan od prvih zakona bit će zakon o ukidanju FINA-e, institucije koja služi ovršnoj mafiji kako bi zlostavljala hrvatske građane. FINA, kao što znamo, ne postoji u uređenim europskim državama i nema ni jednog razloga da Hrvati budu građani drugog reda u Europskoj uniji nad kojima će dubiozne strukture provoditi teror i obespravljivati ih. Tomu što je velik dio današnje političke scene prihvatio laž, manipulaciju ili autocenzuru kao model djelovanja, te time Hrvatsku i hrvatske građane doveo u rijetko viđenu krizu, mi iz odlučnosti i pravednosti objavljujemo odlučno suprotstavljanje i upornu borbu protiv tog apsolutno neprirodnog stanja. Ako je Andreju Plenkoviću i HDZ-ovskoj, SDSS-ovskoj, SDP-ovskoj eliti afera INA potrošena, ja izjavljujem da su oni potrošeni. Jer afera se nije potrošena dok se ne rasvijetli, počinitelji nekazne i otuđeno i ukradeno vrati. Taj HDZ, SDP-ovski savez, vidimo u DSV-u, vidimo u PPD-u, a vidimo i u načinu upravljanja državom, to jest u zajedničkom blokiranju pravosuđa i ostalih državnih institucija. Ali zato u državama u kojima se zakoni primjenjuju, građani tih država imaju životnu sigurnost, dostojanstvena primanja i podnošljive cijene. Sve spomenute institucije, od Agencije za tržištu, za zaštitu tržišnog natjecanja do Državnog inspektorata i DORH-a, postoje kako bi hrvatski građani mogli živjeti u civiliziranim uvjetima, te bili zaštićeni od onih koji plaćaju. Navedene institucije pak žrtvuju cijeli narod kako bi uska skupina mogla neometano kršiti zakone, a institucije kao FINA servisirala te zlorabljivače. Danas najavljujem odlučnu i sustavnu bitku za pravednost i jednakost u Hrvatskoj.